Predradnju. Predigra je bio, tu bila predigra između Lackovića i Grmoje. Jel to mogu reći u kameru? Tako je. Čuješ li me kako dozivam te rode? I sad što mi snimamo? Znam. Pa ne, pa šta nije tako? Evo, dakle, kako gledate na prijedlog suverenista za deratifikaciju istanbulske konvencije, kupio potpise? Sa iznimnim simpatijama što ćemo imati jednu dobru raspravu jednom u Hrvatskom saboru. Dakle, samo da podsjetim, Hrvatski sabor ratificirao je Istanbulsku konvenciju i to je bio jedini, čini mi se, propis u pretprošlom sazivu gdje se klub HDZ-a podijelio. Do te razine da je predsjednik stranke njihove morao doći u Hrvatski sabor i sa zemljom čekati hoće li ga opozicija po tom pitanju spasiti od potpune sramote. Ja ne očekujem da će suverenisti skupiti potpise da se to stavi na dnevni red Hrvatskog sabora, jer im treba 30 potpisa, a ne vjerujem da će ih skupiti. A ove folklorne predigre koje smo imali sad tu između gospodina Lackovića i gospodina Grmoje, ovako gledamo sa izrazitom zanimljivošću. Jedina rodna ideologija koja trenutno je prisutna kod nas je patrijarhat, a protiv toga ćemo se boriti rukama, nogama i svim ostalim pogodnim dijelovima tijela za to. Mislim na mozak, da ne bi ko sad šta krije. Kako komentirate situaciju s aplikacijom za zapošljavanje, dakle ne trebala stupiti 1. srpnja, pa sad je prolongirana, je li to zbog toga da bi se neki kadrovi s lokalnih razina stigli prebaciti na način? Pa obzirom da Vukovar može voditi Plenkovićeva pokojna baba, kako je Plenković rekao, onda uopće ne trebaju tamo službenici. Ali dobro. Radi se o odredbi koju smo mi 2011. godine, dakle, mislim na prvoj sjednici Sabora stavili u zakon, a to je da se može prelaziti iz lokalne samouprave javne službe u državnu službu i uopće ne znam zašto su oni to micali. I sada nakon 6 mjeseci se vratili na naše. Za to postoji jedan izraz koji je moj kolega Ivan Račan patentirao, a zove se hiperaktivno glavinjanje. To je upravo što je vlada napravila sada s ovim promjenama. Ima li još pitanja? Pa evo, koji je vaš stav? Uopće nemam ništa protiv toga, dakle, a osim toga čini mi se da postoji autonomija sveučilišta, tako da uopće ne razumijem što je to. Što bi to bila rodna ideologija, ali sa dosta velikim ponosom ću se podsjetiti da je na prijedlog vlade čiji sam bio član i ministarstva na čijem sam bio čelu u Zakon o državnim maticama uveden rodni identitet. Tako da i Hrvatski sabor je to prihvatio, to je na snazi već 10 godina i doista ne znam što bi dalje oko toga komentirao.